Hey. Idete isprobati novo nogometno igralište prije natjecanja. Čini se da ga treba pokositi. Hej, vidi! Evo Troja! Troj, igralište bi se trebalo srediti. Da li bi mogao napraviti vozilo koje će pomoći? Odlično! U redu. Idemo, Troj. Hej, Teddy! Teddy! Treba nam vozilo koje može pokositi nogometno igralište. Možeš li pomoći? Odlično! Započnimo! Kojeg bi trebali sagraditi? U redu, nastavi tražiti. O, to će upaliti. Odvezimo ga do igrališta. Vratili smo se i Troj je doveo novog prijatelja. Jako cool, Troj. Zdravo, kako se zoveš? Žete od Harvi. Drago mi je upoznati te. Harvi, trebamo pokositi ovu travu za veliku nogometnu utakmicu. Možeš li to? Odlično, idemo. I krenuo je. Dobro obavljeno, Harvi. Dobro zapaženo. Polje nije označeno. Teddy je dao Harviju i boje? Savršeno. To je odlično. Sad je spremno za natjecanje. Hej, želite li prvo vi odigrati utakmicu? Jupi! Zabavite se.
Doviđenja, prijatelji. Vidimo se sljedeći put. Okupite se, ekipo. Kineska novogodišnja utrka će započeti. Majmun, svinja, tigar ili pas? Tko će pobijediti na utrci i postati životinja nove kineske godine? Jeste li spremni, ekipo? Aha. Na mjesta, pozor, kreni! Kakav odličan start! Za sada je svinja Tyler u vodstvu. Približavamo se ciljnoj liniji i Tyler je još uvijek u vodstvu. Jesi li u redu, Jeremy? Hajde, nemoj odustati. O, most izgleda u jako lošem stanju. O ne! To je poprilično teško, Jeremy. Što ćemo napraviti? Vidi tko je ovdje. Troj, imamo problem. Most se urušio i Jeremy ne može završiti kinesku novogodišnju utrku. Stvarno, Troy? Možeš mu pomoći? Odlično! Otiđimo do skladišta. Hej, Teddy! Troy je stigao. Možemo li se spustiti dole i pogledati što mu treba? Most se srušio i Jeremy će izgubiti utrku. To je savršeno. Puno ti hvala, Teddy. Zdravo, prijatelje, kako se zoveš? Bobby. Pa, Bobby, imamo jedan veliki problem. Jeremy ima rijeku za preći i utrku za pobijediti. Možeš li mu pomoći?
Uskoči, Jeremy. Idemo. Savršeno. Puno ti hvala, Bobby. I tebi, Troy, također puno hvala. Požuri, Jeremy. Ponestaje nam vremena. O ne! Marliju je pukla guma. Ispao je iz utrke. Kerry također. Jesi li u redu? O, motor se pokvario. Ne brini, Tom je sigurno na putu. Tyler je na dohvat ruke. Ovo je tvoja šansa, Jeremy. Biti će to tjesna utrka. Uspio si, Jeremy. Pobjedio si. Ovo će biti godina psa. U pravu si. Trebali bi pomoći Kerry i Marliju. Stižeš li, Tyler? Sretna nova godina svima. Vidimo se uskoro.